Dobrodošli na webinar komunalne djelatnosti Grada Zagreba, Hrvatskog instituta za financijsku edukaciju koji se realizira uz financijsku podršku Grada Zagreba. Ja sam Ana. Ja sam Danijela. Energetske djelatnosti Grada Zagreba uključuju djelatnosti opskrbe i distribucije plina te proizvodnju električne energije. Opskrba i distribucija plina u nadležnosti je Gradske plinare Zagreb. Sigurnost u korištenju plina je ključna, redovito servisirajte plinski bojler i pregledavajte dimnjake. Obratite pažnju na posebne uvjete sigurnosti koji se odnose na atmosferske bojlere. A u slučaju potrebe za hitnom intervencijom nazovite 0800 400 400. Gradska plinara 2 puta godišnje provodi očitanje potrošnje plina. Isto tako možete ugovoriti uslugu samo očitanja potrošnje plina. U tom slučaju ste u obvezi jednom mjesečno očitati stanje plinomjera i dojaviti opskrbljivaču plina. Za priključiti plin u stanu u zgradi koja ima potrebnu infrastrukturu, potrebno je prvo ishoditi energetsku suglasnost. Isto tako ćete trebati zaključiti ugovor o opskrbi, a prije toga riješiti imovinsko-pravne odnose sa suvlasnicima u zgradi. Za izvođenje plinskih instalacija trebat ćete angažirati ovlaštenog plinoinstalatera. Ovlaštenog dimnjačara ćete trebati angažirati ukoliko se spajate na dimovodni kanal. Ukoliko zgrada nema plinsku infrastrukturu, u tom slučaju se plin u stanu ne može. Naime, kako bi se plin instalirao u stan u zgradi koja nema plinsku infrastrukturu, potrebno je izvršiti plinofikaciju objekta. Na web stranici Gradske plinare Zagreb možete se informirati o postupku priključenja građevina na plinski distribucijski sustav. Ukoliko se želite izdvojiti od zajedničke kotlovnice u zgradi i uvesti plin, to je moguće napraviti. Na web stranici Gradske plinare Zagreb informirajte se detaljnije o postupku razdvajanja od kotlovnice. Kao potrošač uvijek imate pravo na prigovor, pohvalu ili prijedlog. Prigovore Gradskoj plinari Zagreb možete uputiti poštom, osobno ili mailom. Za uputiti prigovor Gradskoj plinari Zagreb koristite propisane obrasce koji su dostupni na njihovoj web stranici kao i u prostorijama Gradske plinare Zagreb. Pratite svoju potrošnju putem web i mobilne aplikacije Gradske plinare Zagreb pod nazivom Moj račun. Za bolje razumijevanje računa za plin, na poleđini računa nalazi se pojašnjenje određenih pojmova kao i struktura cijene plina. Putem ove aplikacije, osim što možete pratiti potrošnju plina, možete dojaviti stanje plinomjera radi točnog obračuna potrošnje.